Kad si to napravio, onda ide izvedbeno rješenje. Ako gledate to kao elektroniku, zamislite da radite neko pojačalo ili nekakav mali kompjuter, onda izvedbeno rješenje je shema koju daš nekome koja ne zna šta si ti htio napraviti i po tome on to napravio. Slijedi, on je tehničke struke, slijedi tvoje dokumentaciju izvedbenu i on napravi. I u idealnom slučaju nema nikakvih pitanja. To je izvedbena dokumentacija, to je gotova stvar. I zato je kod softvera malo ta granica između idejnog i izvedbenog rješenja je malo nezgodna, zato što izvedbeno rješenje je zapravo sam softver. Već si ga proizveo. Ne? Za razliku od elektronike, kad nacrtaš schemu i tiskanu pločicu, onda netko to mora fizički rukama napraviti. Kod softvera to nije tako, pa malo se te granice nam nekako tope. Izvedbeno rješenje je već izrada.